Od dojave do početka akcije trebalo je svega nekoliko trenutaka. Dečki, došlo je do sudara dvije brodice, ima izlijevanje goriva. Isplovite i probajte locirati ima li onečišćenja okoliša. Uočena naftna mrlja zaprijetila je Zadru, ali i otocima Pašmanu i Ugljanu. Odmah je na more isplovio brod za sanaciju. Nafta je vrlo brzo opasana plutačom i tako spriječeno njezino daljnje širenje. U nekakvih 30 minuta, s obzirom na blizinu incidenta, u blizini samog Zadra, mi imamo reakciju unutar sat vremena, što je jako, jako dobro. Duž obalni brodski promet, putnički i teretni, i na našoj, a posebno talijanskoj strani Jadrana, iznimno je intenzivan. Samo u Zadarsku luku do kraja godine uplovit će ukupno 115 kruzera. Svi ti brodovi idu svakog dana u oba smjera Jadranom. Dakle, opasnost od nekakve nesreće je realna. Snažna bura dodatno je otežala samu vježbu, međutim pomogli su mnogobrojni galebovi koji su na kraju pojeli fingiranu naftnu mrlju od bačenih kokica. Kao što je poznato, naši galebovi su čistači našeg mora, sve što je organsko i što dospije u more organsko, to oni počiste, tako da u principu imamo čisto naše Jadransko more. Krajnji rezultat, vježba uspjela, galebovi siti, more ostalo besprijekorno čisto.